Općina Fažana uskoro dobiva još jedan vrijedan i značajan infrastrukturni projekt, a to je reciklažno dvorište, koje bi nakon dobivanja svih potrebnih dozvola u funkciji moglo biti već idućeg mjeseca. Novo reciklažno dvorište izgrađeno je uz samu poduzetničku zonu San Pellegrin, oko kilometar i po izvan naselja, u zoni Fažana Sjever. Gradnja je započela u ožujku prošle godine, a potom je na nekoliko mjeseci stala zbog pandemije uzrokovane koronavirusom. S radovima se nastavilo u listopadu, koji su na izgradnji samog objekta okončani još prošloga mjeseca, a ovih je dana dvorište dobilo i svu potrebnu opremu i nove strojeve. Ono što ćemo s njim dobiti je jedno moderno postrojenje koje će u dugoročnom periodu riješiti problem zbrinjavanja poglavito glomaznog otpada na području općine Fažana zbog opće poznate situacije u pulskom Metisu. Dakle, odlučili smo se na ovu investiciju kako bi riješili prvenstveno naše probleme, probleme naših sugrađana, a na neki način, s obzirom na današnje trendove, odlučili smo se i za nabavu najsuvremenijih strojeva, poput mobilnog šredera, dakle za obradu drvene mase i isto tako drvenog namještaja. Vjerujem da će naši sugrađani biti izuzetno zadovoljni i da će na novoj lokaciji u sklopu poduzetničke zone San Pellegrinom ispuniti, odnosno dobiti uslugu koju zaslužuju. Vrijednost investicije je 3,5 milijuna kuna, a reciklažnim dvorištem upravljat će, kao i do sada, komunalac Fažana. Slijedi još uređenje pristupne ceste, čija je vrijednost 1,8 milijuna kuna. Natječaj za pristupnu cestu je upravo u tijeku, nadam se da će biti uspješno okončan, no mi planiramo staviti reciklažno dvorište i prije u funkciju, jer i za tu cestu treba određeni period, dakle vjerujemo da bi, ukoliko ishodujemo sve dozvole, već tijekom travnja mogli započeti sa radom na novoj lokaciji. Odlaganje glomaznog otpada za mještane općine Fažana bit će besplatno. Njegovo zbrinjavanje općinu je do sad dosta i financijski opterećivalo. Izgradnjom reciklažnog dvorišta stvaraju se preduvjeti da u skorijoj budućnosti općina vlastitim komunalnim poduzećem preuzme cjelokupni sustav zbrinjavanja otpada.